Drčki šnit sastojci kora, 7 belanaca, 7 kašika šećera, 8 kašika mlevenih oraha, 2 kašike kakaa, 1 kašika brašna fil, 500 ml mleka, 7 žumanaca, 1 puding od vanile, 2 kašike brašna, 10 kašika šećera, 100 g seckanih badema, 200 g mlevene plazme, 100 g milka čokolada sa krupnim lešnicima, 250 g margarina šlak. 180 g krem šlag sa ukusom vanile, preliv za koru 100 g kokolade, za kuvanje 3 kasike ulja, priprema ulupati belanca i dodati šećer. Zatim dodati sve navedene sastojke i polako promešati varjačom da se sve lepo sjedini. Peći na temperaturi 200°C 15-20 minuta, u zavisnosti od reNe. Napraviti preliv za koru. Istopiti stoge čokolade za kuvanje sa tri kašike ulja. Gotovu koru ostaviti da se ohladi pa iseći po dužini i preliti prelivom od čokolade. Umutiti žumanca, puding, šećer i brašno i dodati u provrelo mleko. Ukuvati i ostaviti da se ohladi. U mlak fil dodati margarin i dobro izraditi. Zatim dodati seckane bademe, seckanu milku u mlevenu plazmu i dobro izraditi. Umutiti šlag po uputstvu sa kesice. Filovati, kora 1, 2 fila kora 1, 2 fila šlag. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.